U ovim su torbama direktorima komunalnih tvrtki iz Umaga i Pule danas predani ugovori vrijedni 1,5 milijuna eura. Toliko će stajati izrada studijsko-projektne dokumentacije za 2 sustava otpadnih voda, sjeverozapadne Istre, Savudrije, Umaga i Novigrada i sjevernog dijela Pule. Tim papirima mi zapravo stvaramo preduvjete za prijavu i dobivanje i povlačenje europskih novaca na ova 2 područja u Istri. Posao sada nastavljaju komunalne tvrtke. Oni zajedno sa konzultantima koji su odabrani rade feasibility studiju, idejne projekte za uređaje za pročišćavanje i aplikaciju za prijavu za europske fondove, strukturne i kohezijske. A iz Europe se očekuje 85% novca. Pa izgradit će se na ovom sustavu svi potrebni uređaji za pročišćavanje, ima ih nekoliko. Za sustav sjeverne Istre, Umag, Savudrija i Novigrad, to je negdje 30 milijuna eura ukupnih investicija, tako se procjenjuje. A za sustav Pule također otprilike isto 30 milijuna eura, to je samo Pula sjever. U sjevernom dijelu Pule novim će sustavom otpadnih voda biti obuhvaćen i dio općina Vodnjan i Fažana. Dobijaju novu komunalnu infrastrukturu koja zadovoljava sve uvjete koje propisuje EU i mogućnost izgradnje novih kapaciteta za razvoj tog područja turističkih i bilo kojih drugih inih. Radi se o jednom projektu koji je možda najveći projekat na području zapadne obale Istre koji će u konačnici sve oborinske, odnosno otpadne vode na području zapadne obale Istre zbrinuti na način zaštite do 3. razine, što znači da će ta voda biti i postati gotovo pitka. I omogućavamo ponovno korištenje te iste vode za poljoprivredu i za navodnjavanje. To bi na sjeverozapadnoj istarskoj obali i sjeveru Pule moglo biti za 5 godina. Po istom se principu priprema izgradnja sustava otpadnih voda u Poreču, Labinu, Rovinju, ostalim dijelovima Pule i središnjoj Istri.